This conference will now be recorded. I 7 infografika više od 100 škola iz cijele Hrvatske. Ovo je bila prilika da mladi izraze svoju kreativnost, znanje i stavove i da zapravo upute poruke svojim vršnjacima, ali i nama odraslima. Izbor najboljih radova nije bio jednostavan s obzirom da su djeca uistinu pokazala veliku razinu kreativnosti i originalnosti i osobito zahvaljujemo i čestitamo svima koji su sudjelovali u ovom nagradnom natječaju. Osobito hvala ravnateljima škola koji su u ovim trenutnim otežanim uvjetima rada potakli svoje učenike i nastavnike na sudjelovanje u nagradnom natječaju. Hvala vam još jednom svima što ste nam se priključili, a sada bih zamolila primarius doktoricu znanosti Ivanu Pavić-Šimetin da se obrati ispred Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Evo, dobar dan svima. Impozantan broj je sudionika u ovom našem natječaju, pogotovo se uzme u obzir da su otežani uvjeti ti, da ovakav nekakav rad učenika i da djelovanje ovakvom natječanju. Tako da još puno hvala u ime Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Ovakav tip natječaja nama nije važan samo zbog ovih koji su sudjelovali i dobili nagradu, nego zapravo zbog činjenice što svi oni koji su bili uključeni u rad tih infografika u svojim školama su morali malo ipak pročitati o tom COVID-u, proći kroz nešto literature, o tome razgovarati i nešto tako da je zapravo to velika vrijednost ovakvog natječaja, da je zapravo jako puno djece bilo na jedan kreativan način uključeno u ovo i kroz jedan kreativni način nego što je možda uobičajenije učilo o COVID-u, što je sigurno jedan bolji način nego onaj klasični iz knjiga način učenja. Pa evo, hvala svima puno na sudjelovanju i baš evo danas ovaj dan možemo dodijeliti ove nagrade. Hvala, doktorici Ivani Pavić-Šimetin. Sad bih molila gospođu Vesnu Šerapac iz Ministarstva znanosti i obrazovanja da se obrati nazočnima. Lijepi pozdrav svima. Ja evo koristim priliku i zaista mi je drago što vas mogu pozdraviti u ime ministra, profesora doktora znanosti Radovana Fuchsa, svoje osobno ime i što mogu nazočiti evo prije svega u ovim otežanim uvjetima nečemu što prije svega daje nadu da naše odgojno-obrazovne ustanove u suradnji sa prije svega Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, sa resornim ministarstvom zdravstva, sa Agencijom za odgoj i obrazovanje, isto tako pravobraniteljicom za djecu, nastoji pronaći način i put do onih koji su najbitniji, a to su naši učenici, naši mentori, naši ravnatelji, prije svega svi oni koji svojim preventivnim aktivnostima, a sudjelovanjem u ovom natječaju, zaista daju jasne poruke što i na koji način i kako možemo unatoč teškoj situaciji, unatoč epidemije i COVID-19 u našem odgojno-obrazovnom sustavu raditi i poticati u stvari isto tako darovitost i usmjerenost na teme koje su nam u ovom slučaju iznimno bitne. Ja bih se zahvalila svima, ali isto tako i stručnom povjerenstvu koje je imalo težak zadatak u ovom slučaju odabrati između 347 radova koliko je pristiglo na natječaj, predložiti najbolje za današnje dobivanje nagrada, ali isto tako bih željela skrenuti pažnju da svi vi koji ste dali jasne poruke iz svojih odgojno-obrazovnih ustanova ste dali jednaku vrijednost onome što radimo i na koji način se svi zajedno zalažemo u prije svega stjecanju znanja, ali isto tako u podizanju svijesti. U to ime, evo, ja bih se zaista zahvalila, jer kao resorno ministarstvo
u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo smo u svakodnevnom kontaktu, tako da jako dobro znamo što i na koji način i kako se može raditi, a vama učenicima, evo koji se javljate iz svojih razreda koji su ovdje nazočni, čestitam onima koji će dobiti nagrade, ali isto tako zahvaljujem svima koji ste sudjelovali i nadam se da se vidimo i dogodine u nekom drugom narednom natječaju. Hvala vam svima. Hvala vama. Evo, da li nam se u međuvremenu priključila ravnateljica Agencije za odgoj i obrazovanje, doktorica znanosti Dubravka Brezak-Stamač? Je li s nama? Evo, očito da je možda bilo nekakvih tehničkih poteškoća, pa bi sad zamolila zamjenicu pravobraniteljice za djecu, gospođu Maju Gabrielicu Šupljiku, da nam se obrati kratko. Mikrofon bi trebala upaliti. Da. Evo, ponovit ću. Dobar dan svima, posebno djeci i učenicima, svim sudionicima Zuma i kolegama iz povjerenstva. Doista, kao što je rekla doktorica Pavić-Šimetin, ovo nije bio lak posao odlučiti se i ocijeniti ovoliko veliki broj vrijednih radova i sudjelovanje još više djece, jer se radilo o timskim radovima. Ja vas pozdravljam u ime pravobraniteljice za djecu i njenog tima. Čestitam učenicima pobjedničkih ikonografija kao i onima koji su izradili infografika, oprostite, kao i onima koji su izradili infografike koji su ušli u uži izbor, ali i svima drugima koji su sudjelovali u ovom natječaju. Jer mi se čini da je ovo bilo više od natječaja, da je ovo bilo više od uspoređivanja likovnog izraza na zadanu temu i na zadane kriterije, da je ovo bilo obilje autentičnih, duhovitih, ozbiljnih, odgovornih poruka, simbola, asocijacija, poruka o normalnosti koje nam toliko ovog trenutka trebaju i dobar, susreli smo se sa puno simbola koji su bili na neki način komplementarni i sa ovim epidemiološkim mjerama. Za kraj, iz perspektive dječjih prava, rekla bih da je ovo što se djece tiče za nas bio ozbiljan, odgovoran i zreo glas djece i njihovih poruka u vremenu i zbunjenosti i straha i brige. I zato mislim da sve ove poruke treba dobro slušati i čuti i vratiti im se svima njima, a posebice ovima pobjedničkima. Hvala lijepo, još jednom čestitam. Hvala vama. Ja vam se u međuvremenu gospođa Brezak-Stamač priključila. Dobro, evo, hvala svima. Još jednom na pozdravnim riječima. Sad bi se samo kratko osvrnuli uvodno o značajkama nagradnog natječaja i krenuli bi sa proglašenjem pobjednika. Kao što znate, nagradni natječaj se proveo u cilju poticanja učenika da razviju svijest i da prošire svoja znanja o zaštiti zdravlja tijekom epidemije bolesti COVID-19. Natječaj se proveo u dvije kategorije u kojoj su bili uključeni radovi učenika osnovnih te radovi učenika srednjih škola. Postavili su određeni uvjeti sudjelovanja, to je trebao biti timski rad. Svaka osnovna srednja škola je mogla poslati više radova, svakom radu se trebao dodijeliti kratki naziv slogana, trebao je biti na hrvatskom jeziku i naravno da su radovi trebali biti u skladu sa temom natječaja koje sadržavala osnovne poruke. Redovito i temeljito peri ruke vodom i sapunom, prekri usta i nos maramicom ili laktom prilikom kašljanja ili kihanja, ne diraj prstima lice ako nisi oprao, odnosno oprala ruke i ostani kod kuće ukoliko imaš neke od simptoma.
Kategorije među radovima učenika osnovnih škola, kao što sam rekla, dvije kategorije su bile. Prijavilo se je 66 osnovnih škola, te je pristiglo 180 radova, a od srednjih škola je bilo 57, sa pristigli 167 radova. Kriteriji za isključivanje iz izbora, s obzirom na veliki broj pristiglih radova, su bili radovi učenika koji su radove izradili samostalno, a ne timski, i radovi koji nisu sadržavali zadane osnovne poruke. Završni odabir pobjedničkih infografika se proveo iz užeg izbora na osnovu najvećeg broja bodova prema sljedećim kriterijima. Da li je poruka ili informacija koju prenosi infografika jasna, da li je ona točna, da li je dobro osmišljena i privlačna oku i da li je razumljiva. U tome je sudjelovalo stručno povjerenstvo od 9 članova koji su bili predstavnici suorganizatora koje smo naveli. Zato još jednom evo zahvaljujem svima, Ministarstvu zdravstva, Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, Agenciji za odgoj i obrazovanje, Uredu pravobraniteljice za djecu i također našem još jednom stručnom povjerenstvu, glumcu Filipu Majeru. Završno se ocjenjivalo 16 radova, to je bilo 7 radova u kategoriji za izbor najboljeg rada učenika osnovne škole i 9 radova za izbor najboljeg rada učenika srednje škole. Od ukupno tih 16 radova, u uži izbor radova osnovne škole su izabrana 3 rada, među kojim je izabrana pobjednički, a u kategoriji učenika srednje škole 4 rada. Sada zapravo dolazimo evo do pobjedničke infografike u kategoriji radova učenika osnovnih škola, pa bi zamolila Filipa Majera da nam se priključi i da objavi pobjednike. Filipe, se čujemo, jesmo tu? Čujemo se. Dobro jutro svima. Hvala. Evo ga, ovako, za pobjedničku infografiku u kategoriji radova učenika osnovnih škola, nakon dugo debatiranja, razgovora, promišljenja, Hrvatski zavod za javno zdravstvo dodjeljuje priznanje za osvojenu prvu nagradu osnovnoj školi Benkovac. Sa njihovim radom koji se zove Da se nitko ne zarazi, na higijenu jako pazi. Evo ga, nekako nam se, taj smo rad za osnovnu školu, svi mi iz komisije, kako da to kažemo, ovoga, odabrali. Činio nam se nekako jako pregledan, poruka je bila jasna, a ono što smo dosta razgovarali je da uz tekst koji se recimo mogao napraviti na kompjuteru, su ovdje bile i dodane slike, odnosno crteži učenika koji su ih sami izrađivali i onda stavili na plakat. Tako da to nam se, taj trud nam se posebno nekako svidio i zato smo ga odlučili nagraditi ovom nagradom. Hvala. Vidjela vas da se osnovna škola Benkovac priključila, pa molim evo da nam pozdravite. Dobar dan, jel se čujemo? Čujemo se. Evo ja vam se zahvaljujem, odnosno u ime cijele ekipe, zahvaljujem se na tome što ste odabrali naš rad kao pobjednički rad. Cure koje su sudjelovale u izradi plakata su ovdje, tako evo možemo ih i pozdraviti. One su se zbilja potrudile, tu smo bili mi da ih malo vodimo kroz cijeli proces, ali u principu su one to dosta samostalno same napravile. Evo, tako da vam se jako zahvaljujemo što ste prepoznali njihov trud i rad. Eto, hvala vama na sudjelovanju. Evo nas do pobjedničke infografike u kategoriji radova učenika srednjih škola. Filipe, evo molila bi. A onda ćemo naknadno dodijeliti popratna priznanja, da, je tako? Da. Dobro. Evo samo sekunda. Pardon, samo sekunda, nešto mi je malo zaštekalo. Evo ga. Znači, pobjednička infografija u kategoriji radova učenika srednjih škola dodjeljuje se za osvojenu prvu nagradu, dodjeljuje se školi za medicinske sestre Mlinarska u Zagrebu. Čestitam.
Radni naslov je vaš bio Oprezan budi i koroni presudi. Evo ga, mogu kratko reći da su nam se jako dojmile ove puzzle u više boja, jer su dosta su poruke jasne, vidljive su i nekako sama ta ideja puzzle nam se dosta svima nama iz komisije svidjela. Tako da čestitke. Hvala svima. Evo vidim da je ravnateljica s vama i su vaše učenice tu. Gospođa Jelaković. Dobar dan. Dobar dan. Ima učenice, mašu vam, svi vas mašimo, pozdravljamo, zahvaljujemo na nagradi. Jako smo sretni što smo mi dobili baš tu nagradu i što dobimo iz zdravstvenog sustava, koji ne samo da sada puno radi, nego je jako kreativan. Lijepi pozdrav svima. Hvala još jednom, čestitamo i zahvaljujemo na sudjelovanju. S obzirom kako smo rekli na veliki broj pristiglih radova i bilo je teško odlučiti koji su najbolji, ipak smo evo odlučili da one radove iz užeg izbora na neki način nagradimo. Pa evo dolazimo do radova učenika osnovnih škola koji su bili u užem izboru. Pa molim evo Filipe. Evo ga, prvi rad iz osnovne škole dodjeljuje se priznanje Katoličkoj osnovnoj školi iz Virovitice sa naslovom Razmak zdravlje čuva. Čestitamo osnovnoj školi iz Virovitice. Je li tu osnovna škola Virovitica, Katolička osnovna škola? Je nam se neko priključio? Evo, šteta. Ovo je bilo 2 metra i zapamti razmak zdravlje čuva, to se mnogima svidjelo. Da je jasna je poruka bila. Drugo priznanje. Drugo priznanje za osnovne škole dodjeljuje se osnovnoj školi Stjepana Bencekovića Horvati u Zagrebu. Sa naslovom Koronavirus nije tlaka, ako pratiš pravila laka. Evo, čestitamo još osnovnoj školi. Jesmo. Dobar dan, pozdrav. Dobar dan. Evo, ja sam ovdje s jedne strane, a evo, javljaju se i učenici direktno iz učionice. Zahvaljujem povjerenstvu što je prepoznalo trud, rad naših najmlađih učenika. Naime, riječ je o grupi učenika 3. A razreda. I oni su si doista dali truda da nekako osmisle to na njihov dječji način. Smišljali su slogane. Ovo je nekako bio njima svima najljepši. Taj smo i poslali. Vrlo smo sretni što ste nas odabrali. I lijep pozdrav svima od mene. I mola bih da se uključe evo učenici da vam mahnu, jave se. Učiteljica Sara Bohaček je s njima u učionici. Čujete li? Evo ih. Pozdrav svima! Pozdrav! Hvala! Hvala! Evo, puno hvala vašoj školi na sudjelovanju. Drago nam je što ste tako aktivni i dalje budite u svojim aktivnostima. Sad dolazimo do rada učenika srednjih škola koji su bili u užem izboru. Njih smo imali 4 i od ta 4 smo izabrali pobjedničku, tako da ih imamo 3 koji su ušli u uži izbor. Pa evo Filip, ja te molim da... Evo, ja samo nisam napomenuo da je nama stvarno iz komisije bilo teško ili bilo jako puno radova koji su nam se svidjeli i mi bi još barem 10 nekakvih popratnih nagrada da je to moguće dodijelili, ali evo morali smo se odlučiti na samo nekoliko njih, tako da za sudjelovanje Hrvatski zavod za javno zdravstvo dodjeljuje priznanje medicinskoj školi iz Osijeka sa naslovom Ako te korona pozove, odbi poziv. Je li neko iz medicinske škole Osijek tu s nama? Halo. Pozdrav svima. Evo javljamo se iz učionice. Pozdrav.
Razgovarali učenici četvrtog sestrinskog razreda i zahvaljujemo se na priznanju za naš trud i znanje. Lijep pozdrav svima. Hvala vama, čestitke. Možemo dalje. Sljedeće priznanje se dodjeljuje Medicinskoj školi u Varaždinu sa naslovom 1-2-3 od korone se zaštititi. Čestitamo Varaždinu. Jesu s nama? Medicinska škola Varaždin. Dobar dan još jednom, jeste s nama? Nažalost, eto, izgleda da niko nije. Jesmo, tu smo. Zahvalimo se što ste nabavili naš rad. Iskreno nismo to očekivale, ali kao budući zdravstveni radnici, jako nam je drago što smo bar na neki način mogli prikazati svoje znanje i vještine za izradu infografike kako bi što bolje prikazali kako se zaštititi od aktualnog koronavirusa. Hvala vama što ste doprinijeli, evo, i što ste osvojili i ovako priznanje. Hvala puno. Bravo. I zadnje priznanje. I zadnje priznanje se dodjeljuje Prirodoslovnoj i grafičkoj školi u Rijeci sa naslovom Zajedno protiv korone. Evo ga, čestitamo grafičkoj školi u Rijeci. Jel nam je tu? Evo, ja ću kratko, jer imam malih, nisam sam, pa hvala vam na izboru. Ja kao mentor se zahvaljujem. Čestitam svojim učenicima, vidim da su učenice tu logirane, pa eto, možda će neko i od učenica nešto reći. Hana i Lara, ako se možete uključiti. Izgleda da se ne javljaju. Ništa, pozdrav šaljemo iz Rijeke i hvala vam puno na izboru. Za nagradu. Hvala vama i čestitamo još jednom. Hvala. Evo, mislim da je ovo završno bila Zajedno protiv COVID-a je nekako zajednička završna poruka svima, ja? Hvala puno. Evo, glavne nagrade koje su osvojili će biti dodijeljene na vaše škole. Također i prigodni poklon paketi, pa bez obzira je li on nastava, uvijek smo tu dostupni jedni za druge. Želi još neko nadodati nešto? Ja bi nešto nadodala. Dobar dan svima, Tatjana Nemet Blažić. Nemam kameru pa mi samo čujete glas. Htjela bih na početku prvo svima čestitati, čestitke pobjedničkim radovima i onim drugoplasiranim, a i svima koji su sudjelovali. Bilo je jako lijepo sudjelovati u odabiru. Ja sam jedan od članova povjerenstva i baš mi je bilo ugodno. I htjela bih samo dodati da smo u međuvremenu uspjeli osigurati nekoliko i paketića utješnih nagrada i dodatnih promo majica i maskica od portala Volim zdravlje, koji je također namijenjen zdravstvenim temama, pa ćemo malo i poboljšati naš fond nagrada prema mogućnostima. Evo, čestitke još jednom svim učenicima. Hvala, hvala doktorici Nemet Blažić. Filipe, želiš ti još nešto nadodat? Pa evo, meni bilo drago da sam bio dio ovoga. Jako mi je drago bilo vidjeti različite radove. Evo, i da vas je tu toliko puno, nadam se da smo vas razveselili, barem neke od vas. Evo ga, ništa, lijepo je vidjeti kako se uz kreativnost i uz zajedništvo može poslati neka jasna poruka. Hvala vam što ste sudjelovali i evo ga, sretno da se što prije riješimo ovog COVID-a. Evo, mi iz Benkovca pitamo samo što smo dobili, niko ne zna što je, koji su glavne nagrade. Glavne nagrade je prijenosno računalo. Eto, super. Eto, obavijestili smo očito samo da informacija nije stigla. Evo, i doktorica Nemet Blažić je rekla da su se pripremile i još nekakve druge nagrade za ostale koji su ušli u uži izbor.
Tako je, mi ćemo prema mogućnostima. Udruga Kuhiv je organizirala promotivne simpatične majice, maskice, a i to je promocija portala koji evo daje vjetar u leđa na daljnje učenje o zdravlju, kao što ste i sada ovim nagradnim natječajem napravili jedan doprinos našim preventivnim porukama za čuvanje i prevenciju širenja COVID-19. Eto, hvala vam još jednom na današnjem sudjelovanju. Objava radova će biti dostupna na mrežnim stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, gdje će se moći vidjeti pobjednički radovi, radovi izbora, kao i galerija svih pristiglih radova u ovom nagradnom natječaju. Ova svečana dodjela je također snimljena, tako da će se onda moći podijeliti putem društvenih mreža, pa vas evo molimo da i kroz obavijesti svoje škole još jednom ovaj događaj malo popratite. Hvala puno svima, još jednom.